Poštovane koleginice i kolege, dragi prijatelji, dragi studenti, evo nastavljamo našu tradiciju na Filozofskom fakultetu, odnosno aktivnost srijedom na Filozofskom ili srijedom u 12 časova gdje imamo razne aktivnosti. Evo danas imamo predavanje i zadovoljstvo mi je da predstavim našeg dragog gosta danas i njegovo predavanje. Nama dobro poznati gost, magistar arheologije i kustos Marko Aleksić, poznat po knjigama, po velikom tiražu knjiga koje su jako čitane, tako da će danas da priča o jednoj zanimljivoj temi. Mi smo dugo dogovarali ovo predavanje i nekako uvijek su neke okolnosti bile da nismo mogli da organizujemo, ali evo baš danas na sretenje, na Dan državnosti Srbije, malo ćemo da pričamo o srpskim srednjovjekovnim zemljama. Inače, jedan podatak za početak, ja ću kratko da predstavim našeg predavača jer prosto svi ga poznajete. Naime, na sajtu instituta Ewarta Oakeshotta, inače jednog od najpoznatijih stručnjaka za srednjovjekovne mačeve, našlo se 5 izdanja knjiga koje su najbolje napisane knjige na tematiku srednjovjekovnih mačeva. 2 su bile od samog Ewarta Oakeshotta, dakle ostale su 3, jedna među te 3 knjige, dakle govorimo na svjetskom nivou, je knjiga Marka Aleksića o mačevima iz jugoistočne Evrope. Dakle, sad ti možemo da počnemo jedna stvar koju nisam ni ja znao doskora, ali vi ga poznajete po njegovim knjigama Marko Kraljević, zatim Srpski viteški kod i knjiga po kojoj smo i nazvali ovo današnje predavanje, Srpske zemlje pre Nemanjića. Dakle, tako simbolika je velika, ja ne bih da dužim, već predajem riječ našem gostu i predavaču Marku Aleksiću. Hvala. Pa evo prvo da se zahvalim na gostoprimstvu, ovdje stvarno je uvek je to razoruža čoveka i hvala puno i radujem se što sam ponovo u Banja Luci, jako, na pozivi mojih prijatelja i kolega ovde. A evo povod je, kažem, nešto što je tema, kao što je rekao i Dejan, Srpske zemlje pre Nemanjića, zapravo najnovije otkriće, eto to je možda neki osnovni smisao ovog našeg današnjeg predavanja, da upoznamo javnost ili da pojasnimo još nešto što je potrebno, dakle, o tim novim arheološkim, pre svega zapravo uopšte istorijskim saznanjima, otkrićima o naše prošlosti, a ja bi iskoristio ovu priliku da i nešto što se desilo nakon izdanja moje knjige, dakle, kolege su nastavile, to je bio neki impuls, pa imamo i nova neka, pa ću to iskoristiti priliku da dopunim. A osnova je, dakle, pre svega ta epoha ranog srednjeg veka, to je svakako i mi ovdje razumemo da je to veoma važna epoha, između ostalog kao i svaka druga, ali sa druge strane i zato što su se u njoj desili neki od ključnih odluka koje je svaki narod činio u svojoj istoriji, današnji evropski narod. I uopšte, kad govorimo o našem kontinentu, možemo reći da je rano srednjovekovna epoha od 7. do 10. veka, da je to vreme kada je na ruševinama jednog antičkog sveta počela da niče Evropa kako danas prepoznajemo. Sa tim nacionalnim državama, sa tim nekim konceptom možemo reći, pa recimo neki globalni fenomen koji najčešće nazivamo zapadom, ta jedna ideologija imperije, carstva, ta jedna kulturni koncept, možemo da pratimo stvaranje i te ideje i ostvarivanje, početak ostvarivanja konkretnog upravo ovdje u ranom srednjem veku. Nije čudo da je ličnost Karla Velikog jedan od tih suštinskih i temeljnih motiva čitave zapadnoevropske tradicije. Kad govorimo o zapadnoevropskoj, ali uopšte govorimo danas u jednoj globalnoj tradiciji, prosto to su neki motivi. Ono što je važno za narode poput našeg, to je da većina evropskih današnjih naroda svoje prvi put istupila na istorijsku scenu u ranom srednjem veku i, kažem, učinila te neke od ključnih svojih odluka istorijskih, kao što je prvi poznate formirane političke organizacije, onda primanje hrišćanstva, najstarija slovenska pismenost. Dakle, sve su to događaje koji se desili u ranom srednjem veku. Ono što je važno za Srbiju, za nas Srbe, to je da mi do sada i nismo imali I s time bi isto teo da dopunim ovaj uvod. Da kažem, nismo do sad imali neku sintezu. Ideja ove knjige je da napravi sintezu naše istorije u ovom periodu, obzirom da su naši istoričari u posljednjih decenija zaista dosta toga otkrili i izuzetni autori naši, i Tibor Živković, i Predrag Komatina, i mnogi drugi, koji su utkali svoj rad, i ja sam se trudio da ovo bude sinteza i njihovog rada, a neke praznine da popunim sopstvenim trudom. I imao sam privilegiju da sa mnogim mojim kolegama sarađujem, razgovaram i da između ostalog i sa muzejima širom naših srpskih zemalja, pa iz Republike Srpske, koji su mi pomogli, i neki od materijala su i oštampani u knjizi, pa čak i ovde na slajdovima. Dakle, sad ću da prosto kažem, dakle, za nas Srbe je važna ova epoha, zato što prosto dobijamo ovom knjigom i jednu koncepciju, vizualizaciju, pa jednu paradigmu zapravo naše rano-srednjevekovne istorije, nešto što mi znamo i vidimo i prepoznajemo, na primjer, kod drugih naroda, pa i u našem regionu, da je prosto taj neki identitetski element crpe svoje korene upravo iz motive, ključne motive iz rano-srednjevekovne epohe. Dakle, još jedan pokazatelj koliko ona može biti važna. Dakle, rani srednji vek, da, ono što je važno to je da je uopšte te podaci o najstarijim srpskim zemljama zapravo su vezani za ovaj prostor gde se nalazimo, dakle prostor Republike Srpske u širem smislu Bosne i Hercegovine, odnosno jedan u istorijskom smislu, to je teritorija bivše antičke provincije Dalmacije. I taj pojam je dosta važan, vidjet ćemo, zato što ga koriste i podrazumevaju pisani izvori koji su nama ključni i važni. Pojam Dalmacije, bivše antičke provincije Dalmacije, ne obuhvata samo isključivo primorsku, istočno-jadransku oblast, nego i unutrašnjost, i ona obuhvata na istoku, doseže sve do Podrinja, na severu do Posavine, a na zapadu do reke Raše, odnosno granica Istre. Dakle, to je jedan veliki prostor koji već mi imamo privilegiju, to treba reći, da suprotno našoj slici o našem ranom srednjem veku, koji je manje poznat nego eventualno kod drugih naroda i tako, zapravo se ispostavlja da nije, da zapravo mi imamo bogatije i bolje podatke i opširnije podatke o toj našoj najstarijoj prošlosti nego gotovo svi, ako baš ne i svi, slovenski narodi, na primjer, i mnogi drugi. Između ostalo, kažem, važan je taj pojam oblasti, teritorije, za kasniju priču, pa ja ću iskoristiti priliku, obzirom da imamo ovdje i karte, pa priliku da kažemo. Dakle, to je nešto što opisuje Konstantin Porfirogenit u svom delu De administrando imperio. On, dakle, govori o doseljenju Srba na ove prostore u 7. veku i on, što je jako zanimljivo, jasno opisuje koje su to teritorije gde se Srbi naseljavaju u oblasti Dalmacije. Dakle, i to su oblasti, opisao sam sad, to je oblast antičke provincije Dalmacije, bi otprilike obuhvatala ovako taj deo, a oni kaže, dakle, srpske oblasti bi bile u grubom nekom opisu, bi bile istočna polovina tog prostora. Kažem, on to na dva mesta u svom delu objašnjava i na još nekim uzgredno, ali iz tog konteksta nama je jasno da su srpske zemlje, recimo tako, mogle biti, možemo ih tražiti, možemo ih očekivati da dosežu sve do ušća Cetine u Jadransko more, gornjeg Vrbasa i u srednjem i donjem toku Vrbasa ili Pounja, to je neki prostor, kažem, oprezno. Nauka je nešto što mi u ovom momentu možemo da crpemo iz pisanih izvora, mada čitav taj prostor do Sane i dalje na zapad nije jasan zapravo. Dakle, on jeste slovenski, ali nemamo konkretno jasne pouzdane podatke, pa eto, recimo, nek bude ovo neka ovako preznija, sažetija, da tako kažemo, opis nečega što je prostorni okvir i što je važno zapravo za tumačenje i sagledavanje čitave epohe. S druge strane, mi, kao što znate, svakako, svaki izvor postoji jedna težnja da se proverava, da se upoređuje sa podacima iz drugih izvora i upravo ovi podaci Porfirogenitovi mogu da se uporede sa podacima iz, na primjer, franačkih anala. Imamo jedan izuzetno dragocen sačuvan podatak iz 822. godine iz franačkih anala u kome se kaže da su Srbi narod koji drži veliki deo Dalmacije. Franački analista na umu ima također oblast bivše antičke provincije Dalmacije, kao i Porfirogenit, i zapravo na taj način se potvrđuju Porfirogenitove reči da bi se Srbi trebali očekivati u istočnoj polovini, recimo to tako, u nekom opreznijem, sažetijem vidu antičke provincije, bivše antičke provincije Dalmacije. I drugi podaci nam to pokazuju, iz konteksta mi vidimo zaista da Srbi zaista žive sve do Cetine na zapadu, na primjer Jovan Đakon, venecijanski pisac, također opisuje, pominje srpsko plemene Retljana 30. godina 9. veka, dakle veoma drevno vreme u toj oblasti. Tako da, kažem, to je neki prostorni okvir koji je nama važan da bi, kažem, za tumačenje ili za predlaganje tumačenja interpretacije arheoloških nalaza koje bi ja sad predstavio. Dakle, pisana građa je dosta poznata iz ovog razdoblja, naveo sam neke najznačajnije možda izvore, ima ih još, ali da kažem, ono što je napravilo prodor, to je arheološka građa. Rekao bi samo još jedan detalj koji je, mislim, važan. Trudio sam se da ova knjiga bude pisana po jednom konceptu koje danas u svetu možemo reći da se primenjuje od strane vodećih istraživača ove teme, dakle rano srednjevekovne istorije u svetu. Dakle, to je jedna intenzivno korišćenje arheološke građe i njihovo upoređivanje sa pisanim izvorima. I upravo to je i ovdje bih, dakle, izneo ta nova saznanja su pre svega težište nose na arheološkoj građi. Pa sad, da vidimo, da, možemo reći malo da je, da, ovo je jedan detaljniji prikaz tih srpskih zemalja, malo uveličan taj prostor. Naravno, ovo je opis srpskih zemalja koji se maltene bukvalno podudara sa srpskim zemljama sredinom 10. veka, ali Porfirogenit kaže, kad opisuje ovaj prostor, da se on zapravo nije ni značajnije menjao u čitavom tom razdoblju, po onome što on nudi kao svoju građu i podatke. E sad da kažemo, dakle, ti neki arheološki nalazi, prosto da iskoristim priliku da pomenemo neke koji su nama poznati. Naravno, na primjer, naselja, ovo su Batkovići u Semberi, dakle, kod Bijeljine, veoma važno, zapravo najznačajnije ranoslovensko naselje uopšte u ovom delu Balkana sa 53 objekta, to su ukopane ili poluukopane kuće i radionice, evo ovdje crteži osnova, ovo su preseci gde se vidi, na primjer, koliko su duboko ukopane, ovo su keramički nalazi, izvinjavam se, ovo je sad nešto, da, malo pokušavam sada, to su neki keramički nalazi i zahvaljujem se muzeju Semberi iz Bijeljine koje sam koristio, koje sam i objavio u svojoj knjizi. Dakle, keramički nalazi sa tog lokaliteta, u Podrinju također Mušići, lokalitet također koji se datuje, dakle, 7. 8. vek i 9. Mislim da je Batkovići, dakle, i ta veoma dugog trajanja naselje. Ovo su neki metalni nalazi, to je zanimljivo, nismo imali tu jednu, dakle, ovo je uvozni predmeti franačkog oružja i vojne opreme, jedna možda od vodećih vrsta arheološke građe u čitavom vidite u Evropi tog vremena, import, ali u srpskim zemljama zanimljivo, zato što takođe možemo reći da i ta vrsta arheoloških nalaza, ovo su iz ranog 9. veka nalazi Bugojna, iz okoline Bugojna, takođe iz okoline Stoca, Mač, dakle nešto mogorjelo, ova pojasna kopča, ovo su takođe mamuze ukrašene iz Rusanovića, dakle, na Glasincu. Dakle, neki primjeri reprezentativnih predmeta i to je također da prosto nam osvetljavaju, oživljavaju jedan stepen materijalne kulture predmeta koji su korišćeni od strane stanovnika ovog prostora, našeg srpskog. Ovo su, sad govorimo, ja sam malo stavio slajdove da ne budu samo sa ovog prostora, nego ovo je, na primjer, iz oblasti Podunavlja, također jedna poluukopana slovenska kuća, naušnice, bronzane, srebrne, keramička posuda, lokalitet Vinča kraj Beograda, ovo je Podunavlje, okolina Braničeva srednjevekovnog, dakle Narodni muzej iz Požarevca, ovo je isto Beogradska tvrđava, to je ta kuća, dakle datuju se rani 9. vek, a naušnice to pozni 8. prva polovina 9. veka, dakle to je neka, jedna građa, kažem, jedan ovako pregled građe, na početku prvi slajd je bio naravno Strojimirov pečatnjak, dakle jedan predmet koji ćemo kasnije ga spomenuti. Ja sam ga stavio na početak prosto da bih vizualizovao ovu epohu i temu, a možda je on, njegovo otkriće i tumačenje bila neka prekretnica da prosto gledamo na materijalnu kulturu Srba u to vreme, da je ipak posjedovala reprezentativne predmete, dakle jedno društvo koje je imalo tu jednu složenu, kažem, uopšte način života i predmete svakodnevne upotrebe ili ekskluzivne predmete kao i u drugim sredinama, a vidjet ćemo kasnije i mnogo izraženije. Zahvaljujući pisanim izvorima mi zapravo imamo i rodoslove, pouzdane imena naših vladara koji, evo kao što vidite, sežu u čak kraj 8. veka. Recimo da su to mnogo bogatiji podaci i stariji nego i u jednoj drugoj slovenskoj zajednici. To koristim ne da bi sad, nemam neku potrebu da se upoređujemo sa drugima, nego prosto da istaknemo značaj te građe koja nam pruža i mogućnost koju imamo zapravo da sagledavamo ovu epohu naše istorije. Knez Višeslav, Radoslav, Prosigoj, Vlastimir, evo ga ovde i Strojimir, dakle Mutimirov brat, i to je taj jedan savladar zapravo Mutimirov, kratkotrajni, čiji je pečatnjak onaj zlatni predmet, o kome ćemo kasnije možda nešto više reći. Dakle, to su sve, kažem, veoma, to su ispisani izvori koji nam omogućavaju da mi imamo jedan prostorni okvir u načelnom smislu i jedan hronološki okvir. I možemo u njega da smeštamo ove, dakle, arheološku građu. Sad od, dakle, tih konkretnih otkrića. U pitanju su objekti, arhitektonski objekti, neki od vas i znaju, to su objekti koji su poznati bili u našoj stručnoj literaturi, arheološkoj pre svega, dakle, crkve, neke nekad definisani kao dvojne bazilike, predmet istraživanja još od, ne znam, pa iz kraja 19. veka, neki od tih lokaliteta. Međutim, novi rezultati nam pokazuju da su mnogi od tih građevina zapravo starije nego što smo mi, odnosno da potiču iz ovog vremena o kome upravo govorimo. Dakle, nalaze se pre svega na ovoj teritoriji koju sam omeđio. S druge strane, to su crkve koje danas možemo pouzdano da datujemo u rano srednjevekovno razdoblje, a ne u rano vizantijsko, odnosno rano hrišćansko, kao što su ranije datovane, dakle u neki 5. eventualno 6. vek. I to su lokaliteti, između ostalog, i građevina u Brezi, lokalitet, dakle, u centralnoj Bosni, građevina koja je istraživana u prvoj polovini 20. veka, opredeljena kao, i kasnije potvrđeno tako datovanje, dakle, kao ranohrišćanska crkva, sa nekim znacima runa koji su, eto, tamo se poklapali sa tom idejom, sa vlašću Gota na ovim prostorima našim. i nosiocima te starogermanske, recimo tako, pismenosti. Međutim, pokazalo se, novija istraživanja su pokazala da stilske osobine tog spomenika, kao prvo, to nije crkva, jer vrlo jednostavno ta građevina nije orijentisana istok-zapad, nego sever-jug, i to vrlo jasno, i to ne može biti nikakva omaška neimara, nego vrlo jasan koncept njihov. S druge strane, nema ono što je obavezan pratilac crkava tog vremena, a to je unutrašnje ukrašavanje, dakle kameni namešte, kako se nekad kaže u istoriji umetnosti, ili kamena plastika, odnosno enterijer, ukrašavanje enterijera crkava. Toga nema na ovom objektu. Postoje neki spoljašnji ukrasi, kao što su protomi i druge arhitektonske osobine tog objekta jasno ukazuju da nije u pitanju crkva, a stilske osobine njegovih, pre svega kapitela, stubova. Ja ću sad ovdje da probam da, pošto imamo ovdje jednu 3D animaciju, samo nešto, mislim da se nešto ne radi, mislim da je sad, a evo ga proradio, izvinjam se, ja ću da sad probam da ugasimo. Imamo 3D animaciju, samo da je nađem, mislim da je to ovog objekta. Evo ga, ovo je upravo i za ovo, po prvi put je rađeno, a zaista mislim da zaslužuje, naravno. Sačuvane, ovi zidovi su sačuvani u proseku 1 metra visine, tragovi stubova, kapitela. Ovo je zavaralo istraživača, ovaj krivi zid, apsidalni zid na južnoj strani, on mora biti na istočnoj, dakle oltar mora biti na istoku. Ja sam kasnije, posle ove knjige, se posebno pozabavio ovom građevinom, prosto sam, bila je potreba, ali je bilo vrlo veliko interesovanje za ovako tumačenje, i pokazalo se da ona ima sve elemente jedne aule regije, dakle jedne dvorane, jednog objekta koji je bio vladarska dvorana, i takvi koncepti su poznati, na primjer, na teritoriji Franačkog carstva, u Ingelheimu, u Ahenu, u Frankfurtu na Majni, dakle na svim tim Kaiserpfalz, tako se zovu ta središta vladara u to vreme na teritoriji Franačkog carstva, ne samo tu, nego širom Mediterana, na primjer, na teritoriji Hispanije, pa nego zapravo izvori ovakvih motiva kolonade stubova, spratnih konstrukcija, zapravo sežu iz rimskog razdoblja i vizantijskog. Dakle, takvi elementi mi vidimo i u Raveni, palata u Raveni je imala te elemente. Dakle, to je sve ono što je važno. Dakle, ova građevina je promenjeno datovanje, ona svakako nije 5. ili eventualno 6. vek, već je datovana u 8. stoljeće, ima jasne stilske analogije sa oblašću Italije, i to su ovi kapiteli koji također ovdje imamo slajdove, a s druge strane također, dakle, to je njeno vreme, njena namena je, evo ovako izgledaju ti stubovi sa kapitelima, a njena namena je upravna, dakle jasno upravna, i ona ima sve elemente jedne aule regije. Dakle, jednog upravnog središta na prostoru koji, kažem, u to vreme ona može biti uprava, dakle politička vlast može biti samo Srba. Dakle, iz pisanih izvora. To je nešto što mi, kao što sam rekao, imamo jasno u izvorima, i nešto što prosto je i jedan imperativ, da tako kažemo, vlasti. Dakle, to je nešto što ne može da se uzurpira. To je jedna afirmacija političke vlasti na tom prostoru, i to ne može raditi niko drugi nego baš onaj koji ima tu političku vlast. Međutim, kažem, to je jedan prodor da se ona potiče iz 8. veka, i to nije jedina građevina. Postoji druge crkve ovog puta, pre svega bolje one istražene, lokalite Dabravine, on je svega 6 km udaljen od Breze, također Mali Mošunj u centralnoj Bosni, i Bilimišće, to je predgrađe Zenice, sada već, mislim, i u okviru jezgru grada. Međutim, ta crkva, nažalost, je, mislim, i uništena, njene ostaci, ali svi ti lokaliteti i ono što je istraženo i poznato o njima jasno pokazuju da i oni imaju stilske osobine koje ukazuju na razdoblje 8. veka. Dakle, imamo, pored njih, postoji manje slabije istražene lokaliteti, koji dakle nisu sistemski istraživani, ali su nađeni određeni, pre svega, elementi ukrasa, unutrašnjeg ukrasa crkava. Ne zaboravimo, u to vreme je bio ikonostas, je bio kameni, dakle nije bilo kao danas drveni, nego je bila oltarna pregrada od kamena, parapetna ploče su bile, dakle te kamene reljefne ploče su bile kao ograda, u visini od najčešće oko 1 metra, arhitrav, dakle greda koja je bila jedna konstrukcija oltarne pregrade i ona je obično u stvari po pravilu najbolje ukrašeni na deo enterijera jedne crkve. E, takvi komadi su nađeni na raznim lokalitetima širom današnje, recimo, Bosne i Hercegovine, ali kažem samo u jednom uslovnom okvirnom smislu, jer ova pojava nije do kraja istražena, dakle njen teritorijalni raspon može biti i veći ili manji, ali okvirno jeste. Ono što je važno to je da za sad se ona poklapa upravo sa ovom teritorijom koju sam ovlaž omeđio, a to je istočna polovina bivše antičke provincije Dalmacije. Dakle, na tom prostoru se pojavljuje niz, popisano je od strane istraživača oko 30 lokaliteta crkava koje se datuju 7. 8. stoljeće. Dakle, imamo nešto što je potpuno neočekivano ili što ne postoji ni u jednoj drugoj slovenskoj sredini, ali nešto za što nemamo jasne dokaze u pisanim izvorima, a to je prisustvo hrišćanstva na teritoriji najranijih srpskih zemalja. Dakle, krajnje jasno i sažeto rečeno i nešto što je, pa recimo tako, nije u skladu sa onim što smo do sada verovali i kako smo tumačili najranije hrišćanstvo na našim prostorima. E sad, osim ovog, dakle, ovih građevina, ja bih sad pričao o jednom otkriću također, otkriće, to je jedno novo tumačenje zapravo jednog objekta, a to je Višeslavova krstionica i to je samo da probam sad da nađemo. Dakle, jedan objekat koji bi ja malo i detaljnije sad opisao i način istraživanja i tumačenja, obzirom da sam pravio čitav dosije za ovu knjigu, jer je vrlo jedna, pa recimo i osetljiva tema, tako da samo ne znam sad da li mogu nekako da ga još dođemo do tog slajda, mada mislim da ste vidjeli, to je na naslovnom plakatu predavanja. Pa evo da krenem priču pa ćemo, valjda, pomerit ću valjda ovaj slajd, ne znam, nešto mi ne uspevam sad da, možda ovako da ga, ne znam, nije važno sad, ne. Strelice. Aha, ovdje? Eto. Hvala. Odemo dalje. Da. Da, nećemo možda stići o svemu. Evo je krstionica, hvala. Pa evo, da kažemo, to je... Radi se o objektu Višeslavova krstionica, poznata je u nauci od 1853. godine, prilikom osnivanja muzeja Korer u Veneciji. Monasi Kapucinskog manastira su je doneli sa izjavom, mi u arheolozi kažemo izjava nalazača, dakle sa izjavom da se od pamtiveka nalazi u njihovom manastiru i ona je donešena, kažem, kako bi bila eksponat u tom novoosnovnom muzeju u Veneciji i na njoj je stilske osobine su odmah, prvi istraživači su ustanovili da stilske osobine njenog ukrasa ukazuju na kraju 8. veka i na njoj je naravno odmah prepoznati ovaj natpis latinski koji teče oko njenog ruba. Dakle, kamena krstionica služila za pokrštavanje čitavih naroda, recimo tako, u to vreme, dakle širenje hrišćanstva, gde se pominje knez Višeslav. Odmah je pobudilo pažnju to zato što se radi o spomeniku koji nema, pa evo ni do dan danas, paralela po svom umetničkom i kulturnom dometu u čitavom slovenskom svetu iz ovog vremena. Dakle, do koje mere se radi o značajnom nalazu i spomeniku i bilo je, na primjer, Ivan Kukuljević Sakcinski je prvi od jedan od ozbiljnijih istraživača 60. godina, 50-60. godina 19. veka izjasnio se da bi to mogao biti srpski knez ili zahumski knez Višeta. Dakle, bilo je nekih takvih pretpostavki. Međutim, pojavila se jedna neobična teza jednog mesnog bibliotekara iz Zadra koji je tvrdio da postoji neki spis koji se umeđu vremenu izgubio i govori da je jedna krstionica odneta iz Nina, a podsjetimo, Nin je crkveno središte najranije Hrvatske države, i da je odnesen u Veneciju i da bi to možda mogla biti ova krstionica. I to je onda, možemo reći, zavelo istraživače, pre svega Franju Račkog, jednog od najistaknutijih tada jugoslovenskih istraživača starina, da podrži takvu pretpostavku, i prosto je ponela jedan entuzijazam istraživača, jedan od onih koji je najviše ovako bio inspirisan takvim tumačenjem, bio je Luka Jelić, profesor na Univerzitetu u Zadru, koji je pokrenuo iskopavanja na teritoriji, na prostoru Ninske katedrale, ne bi li našao mesto gde se nalazi ovaj kameni objekat. I sad on je našao to mesto i objavio svoje rezultate. 1911. su pokrenuta ta istraživanja te godine i objavio rezultate. Međutim, to je onda navelo druge jugoslovenske istraživače, pre svega Ferda Šišića, Ljubu Karamana i druge, da prihvate takvo tumačenje i da traže sada tog jednog kneza u takvom jednom istorijskom kontekstu. Kažem, to je zanimljivo zato što je prosto istraživači su krenuli u tom jednom pravcu, zanemarujući jedan dosta konkretan podatak koji pominje, dakle, u pisanim izvorima nijedan slovenski knez ovog imena nije poznat. Dakle, osim kod, videli ste, kod Porfirogenita, koji pominje srpskog kneza, i to baš s kraja 8. veka. Međutim, išlo se u tom smeru, i da ne dužim sad, došlo se ipak u jednom kontekstu 60. godina. Profesor Mate Sujić je 1963. godine objavio rezultate revizornih iskopavanja Luke Jelića. Pokazalo se nešto šokantno, pokazalo se da je ta krstionica nema nikakve veze sa Ninom, i on je i sam, profesor Sujić, je zaključio rezultate tih revizornih iskopavanja da ovaj spomenik treba brisati iz spiska hrvatskih starohrvatskih spomenika. Međutim, ono što je neobično, i meni je, na primjer, neobično, prosto sam i ja školovan u tako jednom ambijentu i odrastao, da je u toj državi se nije uopšte obratila pažnja na te, recimo, šokantne rezultate tih revizornih iskopavanja, nego se nastavilo sa tvrdnjom da je krstionica nesumnjivo iz Nina. I tako je to bilo i 70. godine i 80. godine. Znači, bez ikakve ovako potrebe da se čak i osvrne na taj. Osim profesora Ivo Petričoli, on je u jednom radu, mislim, iz 82. godine, naveo, ipak ukazao da se ne može verovati rezultatima iskopavanja Luke Jelića. Međutim, eto, i to je ostao, kako kažemo, izuzetak koji je potvrdio pravila. Taj spomenik je zaista svetski poznat i on je sad, on je u jednom kontekstu, nažalost, u okviru hrvatske nacionalne historiografije i uopšte rano srednjeg vekovne baštine predstavljan, tako da je možemo nabrajati sve u kojim okolnostima. U svakom slučaju, ono što je važno da je isticana njegova vrednost, objektivna vrednost. Dakle, ovo je izuzetan spomenik koji nema svoj ekvivalent do današnjih dana u čitavom slovenskom svetu. Da bi se, kažem, ipak zaslugom, pa možemo reći da, zaslugom Nikole Jakšića, jednog mladog istraživača koji je 2000. godine opet iz Zadra krenuo da preispituje, to je na jedan vrlo oštar način, javila se polemika i tako dalje. Međutim, prosto je počelo da se odmotava klupko, da istina je počela da isplivava na videlo, i mi danas možemo da kažemo da je ova krstionica svakako, nema nikakve veze sa Ninom, naravno. Meni je drago da, eto, pripremajući ovu knjigu, ja sam se konsultovao s drugim kolegama i evo, mogu da kažem da je u našoj historiografiji nakon ove knjige usvojeno takvo tumačenje da ova krstionica svakako pripada srpskoj ranosrednjovekovnoj baštini, da se može vezati za pomen srpskog kneza Višeslava, koga pominje Konstantin Porfirogenit i čije se zaista zaista vreme vladavine smešta u kraj 8. veka. Veoma treba biti pažljiv, ovo je osetljivo pitanje samo po sebi i ja sam se trudio da budem pažljiv i onda sam proveravao, na primjer, ovaj oblik latinski, kako je zapisano ime kneza Višeslava na ovoj krstionici, treba uporediti sa oblikom tog slovenskog imena kako je zabeleženo na grčkom jeziku u delu Konstantina Porfirogenita. I to je upravo takvo istraživanje uradio još profesor Aleksandar Loma, inače možemo reći jedan od istaknutih lingvista uopšte i šire, naravno ne samo u našoj sredini, i pokazalo se da je u pitanju isti oblik imena, dakle nema te vrste dileme. Evo spomenimo onda već kad pričamo, Nikola Jakšić, upravo njega sam pomenuo, on smatra da ovaj Višeslav ipak nije taj srpski knez Višeslav, nego da je to otac Mihajla, zahumskog kneza, nama poznato kao Mihajlo Višević, a zapravo je to ime Višević, odnosno patronim Višević, nije od Višete, nego bi bilo jedan arhaičniji oblik slovenskog imena, ali svakako ne Višeslav. I to je lingvistička analiza pokazala. Protiv takvog tumačenja je i stilske osobine ukrasa ove krstionice, koje ukazuju, kažem, na kraj 8. veka, a ne na drugu polovinu 9. veka kada je vladao taj zahumski knez, kažem, Višebuđ. To je jedno tumačenje lingvističko kako bi zapravo trebalo da protumačiti to ime. Vidjet ćemo sad, evo to mi je želja, to sam i naveo na početku, da kažemo nešto što su najnovije istraživanja. Dakle, pre, pa mislim, malo više od pola godine, naši akademici, profesor Marković i profesor Vojvodić su objavili istraživanje crkve Svetog Petra i Pavla kod Novog Pazara. I to je jedna fantastična građevina koja nikad nije, uvek je bila pod krovom, nikad nije rušena i takav primer nije poznat u ovom delu Evrope uopšte, kontinentalnom, jeste u mediteranskom, ali nije poznat, na primjer, kad bi krenuli u Panoniju i tako u tom smeru. Dakle, to je najstarija građevina koja nikad nije rušena u ovom delu Evrope. Međutim, smatralo se datovana je u drugu polovinu 9. veka. Do skora, kažem, oni su našli delove najstarijeg freskopisa koji ukazuje da je ona oslikana u vreme ikonoborstva. Dakle, poslednja epoha ikonoborstva je bila početnih decenija 9. veka u Vizantiji. Dakle, to je krajnji datum kad je ona mogla biti podignuta. Dakle, ona je još značajno starija nego što smo do sad mislili. To je čudesan spomenik, ali ono što je važno, to je da su našli čak i fragmente njenog crkvenog ukrasa, dakle, unutrašnjosti, i da on ima veze, odnosno ne da ima veze, nego da ima jasne stilske paralele sa ovim ukrasima sa krstionice i da pokazuje jedan sličan, dakle, odnosno srodan umetnički izraz, odnosno jedan, možemo reći, jedan klesarski i kulturni krug koji je mogao postojati u okruženju. Ono što je još zanimljivo, dakle, da je nedavno, pre možda mesec dana, Predrag Komatina sa Vizantološkog instituta napravio analizu ovog natpisa sa krstionice po prvi put. Zanimljivo je to, jako je, dakle, stilsku analizu tog natpisa i uporedio je sa sličnim natpisima iz slične epohe, s početka 9. veka, koje imamo u Boki Kotorskoj. Tu imamo na prostoru Kotora, Bijele, to je u Boki Kotorskoj, Svetomiholske prevlake, istraženih lokaliteta, manje ili više, imamo dosta tih elemenata kamenih reljefa i ukrasa i neki od njih imaju i natpise i pokazao je, evo, to je nešto što je, pa, mi ne volimo da govorimo u nauci senzacionalno, to je možda više neki, možda preteran izraz, ali zaista nešto što je odavno, što nismo ni sanjali da možemo da imamo. Dakle, pokazalo se sasvim srodnost tog natpisa sa epigrafskom građom iz Boke Kotorske. To nas onda vraća opet na nešto što je profesor Đorđe Janković prvi ukazao. a to je da ova krstionica, on je također izneo tvrdnju, on je prvi zapravo u našoj sredini izneo tvrdnju da krstionica potiče iz srpske sredine. Međutim, nisu usvojeni njegove argumenti. Argumenti koje on izneo našoj stručnoj javnosti nisu se činili dovoljno ubedljivi. On je otišao još korak dalje, pokušao je da ustanovi odakle je ta krstionica, da ona ima stilske osobine paralele sa nalazima i sa Svetomiholske prevlake, to je u okolini Tivta, dakle Boka Kotorska, dakle srednjovekovna Duklja, dakle opet jedan srpski prostor i ovaj prostor koji opet ponavljam i Porfirogenit opisuje i posredno potvrđuju franački anali i tako dalje. Dakle, on je izneo pretpostavku da krstionica potiče po svojim stilskim sličnostima sa Svetomiholske prevlake. Konkretno, u pitanju je taj motiv tordiranog užeta i ovaj kapitel onih stubića na rubu. Sada ne tražim opet ovaj slajd, ali pamtite napamet. Da, ovaj koji se nalazi na krstionici, takav ukras je on i našao i među fragmentima kamenog ukrasa te crkve na Svetomiholskoj prevlaci. Izneo je tu pretpostavku, u tom momentu nije bilo dovoljno jasnih argumenata da se potpuno prihvati takva pretpostavka, mada su hrvatski istraživači, pre svega Ivan Basić, on je našao još neke elemente kamenih ukrasa u Veneciji, u drugim zbirkama, koji također imaju paralele sa Svetomiholskom prevlakom. Dakle, to je već tad su to bile veoma ovako zanimljive indicije, da ne kažemo argumenti, konačni, a ovo sad što je, dakle, najnovije istraživanje koje je obavio Predrag Komatina, pokazuje, potvrđuje takvu jednu pretpostavu. To nama, arheolozima, onda otvara dosta dobre perspektive. Šta možemo da radimo? Evo malo da proširim priču, pa šta mi smo malo i pričali kolege. Pa eto, imamo neki obrazac, imamo na primjer u Rasu, imamo crkvu koja je u dolini, ta crkva Svetog Petra i Pavla koju sam sad pomenuo, utvrđenja Ras se nalaze na strateškim mestima, na uzvisinama oko, u vizualnoj vezi sa crkvom. Isto to imamo u Stonu. Ston koji je također, to je na obali mora, dakle zakumlje jedan starosrpski jedan prostor. Također imamo crkvu u dolini i na tim uzvišenjima strateškim imamo tvrđavu, crkvu također, dakle izmešteno. To slično tako stanje i u Sarajevskom polju. Sarajevsko polje je vrlo važno. Tu imamo, dakle, kasnoantički lokalitet na Ilidži, imamo, dakle, imamo Kotorac, grad Kotorac, imamo još lokalitete crkve, na primjer Šestolist, također iznad grada Sarajeva, dakle iznad Sarajevskog polja. Dakle, imamo jedan obrazac koji je upravnog središta. Dakle, da imamo crkvu na jednom pristupačnom predelu i druge objekte koji su na strateški izdvojenim, bezbednim. Pa onda nam preostaje da samo vidimo, ako je to ova crkva u Svetomiholskoj prevlaci, ona je također u dolini, dakle, treba proveriti ove strateške tačke koje se nalaze u okolini, koje mogu biti u vizualnoj vezi i koje mogu potencijalno biti to najstarije središte, upravno središte tog kneza Višeslava konkretno. Dakle, to je nešto što možemo tu jednu pretpostavku radnu, možemo proveriti na terenu. I kažem, eto, to su neke, međutim, ono što je važno da kažem za niz ovih otkrića, dakle, rekao sam ove arhitektonski nalazi, dakle krstionica, pomenuli smo i ovaj pokretni arheološki materijal, lokalitet Mogorjelo, otvrđenja, dakle Makljenovac kod Oboja, također jedan gotovo zaboravljen lokalitet, mislim značajan, isto jedno utvrđenje kasnoantičko. Postoji ta jedan praksa reokupacije kasnoantičkih utvrđenja od strane Srba na ovom prostoru. Dakle, došli smo na ovaj prostor i tu postoje veoma dobra utvrđenja određena uporišta vojna, dakle na strateškim tačkama, ona su rano vizantijska, dakle iz 5. 6. veka, pre svega iz vremena Justinijana, i Prokopije piše o njima i popisuje ih, neke od njih, i dakle ona se koriste u okolnostima opasnosti, političkim okolnostima, potrebi za time, one se ponovo obnavljaju. Jedno od takvih je i Mogorjelo, to je kasnoantička vila u dolini Neretve, u okolini Čapljine. Ona nije na uzvisini, na istaknutom, nepristupačnom položaju, međutim ona jeste obnovljena u ovo vreme i mi iz nje, sa tog lokaliteta, imamo i keramiku koja je opredeljena kao ranoslovenska i imamo ove franačke nalaze koje sam naveo, dakle mač, koplje sa krilcima, takozvano mamuze, fragmenti mamuze iz različitih stoleća, 9. veka, 10. Međutim, imamo, kažem, s početka 9. veka, dakle iz ovog najranijeg vremena, što nam je važno, jer nam otkriva također jedno moguće upravno središte na prostoru najranijih srpskih zemalja. S druge strane, treba reći ovaj pečatnjak kneza Strojimira. On je otkriven zapravo slučajno na jednoj aukciji 2005. godine u Minhenu i sticajem srećnih okolnosti, upravo je pomenuto profesoru Jankoviću to javljeno i on se obratio ministarstvu, tada je bio ministar kulture Kojadinović, i ministarstvo je brzo reagovalo. To je jedan sretan primjer dobre reakcije države, da je taj pečatnjak na kraju otkupljen, mislim, za višestruko veću cenu, ali koji na kraju ne znam koliko je iznosila, 40-50 hiljada evra, ali je to tako beznačajno i bizarno uopšte pominjati cifru. Taj predmet za nas vredi milione i milione, desetine miliona, recimo jednu opreznu procenu. Naravno, vredi mnogo, mnogo više. To je zlatni pečatnjak na kome se nalazi natpis koji pominje Strojimira i kaže: Bože, čuvaj Strojimira, i nalaz krsta, odnosno predstava krsta. Tako da, kažem, to je predmet koji je već tad naslutio. On nam je malo počeo da menja našu sliku. Mi toliko smo malo imali podataka u našoj rano srednjovekovnoj istoriji, da je prosto bilo tumačenje nekad i po nekoj inerciji se vezivalo za neku privredu koja maltene liči na samo poljoprivredu, na neki materijalnu kulturu koja je svedena na neki tekstil, na neke keramičke predmete, na najjednostavnije metale i tako dalje. Međutim, ovaj predmet je prvi, možemo kažemo, pouzdano razbio takvu jednu predrasudu i pokazao da je materijalna kultura najranijih srpskih zemalja zapravo bila, možemo sad slobodno reći, u dopunu ovih novih, kažem, tumačenja, na najvišem mogućem nivou o čitavom slovenskom svetu. Dakle, imamo nalaz iz Mogorjela, pomenuo sam, treba reći da je tu nađena i deo pojasne kopče, koji ima analogije, to je stil, takozvani stil Tasilovog pehara. Dakle, način ukrašavanja, to je pozlaćeni predmet, dakle, luksuzan, koji je taj stil Tasilovog pehara, dakle Tasilo III, posljednji vojvoda Bavarske, 788. godine poražen od Karla Velikog Franačke, gubi se ta samostalnost Bavarske. Po njegovom nekom ima taj pehar Tasilov u Donjoj Austriji iz 777. godine, po njemu je taj stil i nazvan. E pa ovaj predmet te kopče ima stilske osobine sa njim. I on pokazuje, ono što je važno, ta kopča iz Mogorjela nam pokazuje da zapravo takav predmet nema ekvivalent. Evo, ovo je jedan deo te pojasne garniture iz Mogorjela. To i iz Gornjih Vrbljana, treba reći, to je Bosanska krajina, to je šira okolina Ključa, Mrkonjić grada. To je prostor koji mi ne možemo, da tako kažem, pouzdano vezati za srpski jedan prostor, jer nemamo dovoljno jasne podatke. Mislim da ima svih razloga za takvu jednu pretpostavku, ali prosto moramo sačekati neka pouzdana, pre svega arheološka otkrića koja će to potvrditi. Ali prosto to je još jedan predmet ukrašen stilom Tasilovog pehara, I to su izuzetni predmeti, znači to su najluksuzniji predmeti svoje vrste u čitavoj Evropi. Dakle, postoje takvi predmeti, ali su izuzetno retki, ekskluzivni i ne postoje takvi ekvivalenti u čitavom slovenskom svetu, datovani su u kraj 8. veka. To je važno, do sad se pogrešno su se oni svrstavali zajedno sa ovim franačkim nalazima koji su s početka 9. veka, koji imaju relativno jasan istorijski kontekst. Dakle, njihova velika pojava na prostoru pre svega rano Hrvatske države, pa vidjet ćemo ovdje, ja sam pokazao u knjizi da ima i na prostoru Zahumlja, pre svega pokazuju jedno političko prisustvo, odnosno posljedicu osvajanja Karla Velikog na našim prostorima. I onda se kroz jedan dosta poznati u svetskoj historiografiji istražen proces privlačenja lokalne elite, dakle jedna vrsta korupcije, davanja ekskluzivnih predmeta, reprezentativnih predmeta, u tim sredinama oni postaju jedno svedočanstvo posebnosti, izabranosti te elite, u jednom kontekstu kad nemamo građevine, nemamo crkvenu organizaciju još uvek, dakle to su neki predmeti koji se u društvenim ritualima koriste i koji naglašavaju izabranost društvene elite u takvim sredinama. Takvi predmeti zato i služe, oni su pre svega u nekom diplomatskom jednom kontekstu poklanjani, mada su oni zapravo oružje, ali oružje koje pokazuje da njegov vlasnik je jedna posebna ličnost. I međutim, to je sve jedan kontekst franačkih nalaza i to je u redu, oni postoje, naravno oni mogu biti na drugi način dospeti, pogotovo tamo gde su jako retki, kao što sam naveo, okolina Bugojna ili Glasinačko polje. Dakle, tu su samo sporadični, kad su upoređeni, na primjer, sa prostorom Poljske, takođe se vidi samo sporadična pojava franačkih nalaza. Dakle, tu su došli ne kao posljedica tog uticaja na lokalnu elitu, nego na neki način koji mi ne možemo pouzdano znati, jer prosto je to, pojedinačni su nalazi, dakle može biti trgovina, može biti zaplena u toku ratnog sukoba i tako dalje. Dakle, to je, ali ovdje gde imamo sistematsku pojavu takvih predmeta u naglašenom velikom broju, u arheološkom kontekstu koji ih vezuje za lokalnu elitu, kao što je u Velikoj Moravskoj, na primjer, ili u Maklenburgu, takođe. Dakle, to je sve jedan fenomen koji je istražen na širokom prostoru Evrope, dakle u rubnim oblastima Franačkog carstva, tu možemo tumačiti na taj način. Sve ovo sam pričao da bi pokazao da treba odvojiti, do sad se pravila greška i ovi predmeti ukrašeni stilom Tasilovog pehara su vezivani zajedno i stavljani u isti kontekst istorijski sa franačkim nalazima. Međutim, oni se pojavljuju u ovom našem prostoru, dakle u jednom prostoru gde možemo računati sa Srbima u drugačije vreme, dakle ranije od franačkih nalaza i u drugačijem kontekstu, obzirom da oni i nose tu jednu ideju estetike zapravo suprotne Franačkom carstvu. To je, Franačko carstvo je generalno u kulturnom smislu, ono je afirmisalo ideje Rimskog carstva, pa i u estetici, a stil Tasilovog pehara naprotiv, on naglašava jedan drugi kulturni krug koji se i vezuje u političkom smislu, kažem, za Bavarskog vojvodu, za Langobarde i uopšte za jedan otpor franačkim osvajanjima i on se tu i gubi, dakle u tom nekom razdoblju kada prestaje neka samostalnost tih oblasti, gubi se taj predmeti sa odlikama tog stila. Hoću da kažem da tu postoji jedan, možemo pratiti dakle posebnosti našeg prostora i to je jedan pravac u kome mislim da će nova istraživanja mogu mnogo toga novog da nam pokažu, da pokažu politički kontekst, pa recimo to da stavimo sve ovo u jedan politički kontekst tih osvajanja Karla Velikog s početka 9. veka u ovom delu Evrope. Inače, to je možda jedan od najznačajnijih istorijskih fenomena ranog srednjeg veka uopšte, jer tu vidimo rađenje jednog novog koncepta carstva. Dakle, Karlo Veliki je krunisan 800. godine. To je zapravo jedna nova ideja političkog ustrojstva čitave Evrope. Papa je, naravno, podržava takvu jednu ideju, to je koncept koji je počeo još nakon pada Ravenskog egzarhata 751. godine, dakle kada su te epoha grčkih papa, kada je završena u Rimu i kada se javlja jedna nova politička ideja koja dolazi zapravo na površinu u Rimu, ona je postojala i ranije, ali do tada rimske pape su bile jedno oruđe političko Vizantije, uticaja na zapadne narode. Gubitkom Ravenskog egzarhata Vizantija gubi uticaj u Rimu. Tu se javlja jedna autentična politička ideja, ideja političke emancipacije Zapada, nešto što znamo i biranje, dakle, Franačkog kralja kao političkog saveznika i kruna takve jedne političke ideje i jeste krunisanje Karla Velikog za cara, dakle, stvaranje ideje, formiranje ideje ili možda još preciznije obnavljanje ideje carstva na zapadu. U takvom kontekstu treba posmatrati i osvajanja Karla Velikog širom Evrope, dakle od severa Evrope, dakle od Bodrića, pogotovo Saksonaca, Bodrića, dakle, to su oblasti, dakle, Baltičkog, Severnog mora, pa sve ovde do Mediterana, širenje Karla Velikog i, dakle, ovde pogotovo na Mediteranu, gde su te pozicije Vizantije još uvek jake, pogotovo na Balkanu, u Dalmaciji, Venecije, podsjetimo, Vizantijska i dalje. Istru su izgubili Vizantici od Franaka 788. Smatra se da je to najpouzdaniji datum, u svakom slučaju pre kraja 8. veka. I onda kreće ekspanzija na Dalmaciju, u Primorju. Dakle, već 803. oni osvajaju kratkotrajnu Veneciju, 805. i Zadar. Ne znamo dokle su franačko osvajanje išla ovde na Jadranu. Već 806. dolazi Vizantijska flota i obnavlja svoju vlast i sve do Venecije, bez Istre ovog puta, ali ovde kod nas na Balkanu da. I, kažem, u takvom jednom kontekstu mi tumačimo, između ostalog, i ove franačke nalaze. Ja ih navodim zato što su oni u arheologiji jako dobili jednu pažnju. Dakle, i na njima se dosta jedan akcenat se uočavao decenijama unazad, na našim prostorima su se bavili istraživači. I, kažem, tu se pokazuje, eto, zašto sam i počeo ovaj jedan ekskurs o franačkim osvajanjima, pa zato što se čitav fenomen franačkih nalaza posmatra, dakle, na širokom prostoru Evrope, gde je ta franačka politika imperijalna uticaja na te novo osvojene oblasti ili granične oblasti, konkretno najviše u slovenskom svetu, može se pratiti i upoređivati šta se dešavalo na našem prostoru, kažem i na prostoru Poljske, Polapskih Slovena, pa i Moravske države. I tu vidimo jasnu razliku, dakle, u svim ovim istorijskim zbivanjima, to je ono važno također reći, srpske zemlje i Srbija imaju također jednu političku ulogu koju možemo naslutiti. Ona nije jasno izražena u pisanim izvorima, ali mi imamo dovoljno elemenata da možemo da pretpostavimo da su Srbi u takvom jednom sukobu dva carstva, koji je, dakle, kulminirao ovde, upravo kod nas, ovde na Balkanu, na istočnoj obali Jadrana. Podsjetimo, Karlo Veliki osvojio u Panoniji avarsku državu, avarski kaganat, konačno do 803. godine već je bila potpuno pokorena ta ogromna ravnica panonska. Dakle, ovaj naš prostor je, već vidimo franačke prodore i na severu, u Panoniji, i na Jadranu, i logično očekivati takav sukob i ovde na ovim našim prostorima. U takvim okolnostima gde mi nemamo konkretne podatke o takvim sukobima ovde, ali možemo pretpostaviti da ih je moralo biti, Srbi su po svemu sudeći na strani Vizantije. I tu imamo također posljednjih godina dosta truda uloženo da se rekonstruiše taj odbrambeni sistem Vizantije na Balkanu prema Francima. Taj sukob je kulminirao samo, kažem, evo u ovim godinama, samom početku 9. veka, međutim on je pripremljen ranije. Tu, na primjer, crkve, episkopi su smenjivani vizantijski, na primjer, još u Istri, dok je ona još uvek bila vizantijska. Dakle, tu se vidi kako je crkva pomagala Franačku, da tako kažemo, politiku i ekspanziju istočnog carstva. I Vizantija je također ovde, dakle, uporište njeno je bilo naravno flota i luke primorske, odnosno gradovi, pre svega središte centar njene vlasti na istočnoj obali Jadrana, to je grad Zadar, zatim Split, Dubrovnik, Kotor i tako dalje. To su bile vizantijske teritorije i u takvom, kažem, jednom kontekstu ona je, po svemu sudeći, njeni saveznici su bili i Srbi i oni su u tim sukobima nalazili nasuprot Francima. U tom smislu i ovakav raspored ovih franačkih nalaza, dakle, samo sporadično na srpskom prostoru, pretpostavljenom srpskom prostoru, nasuprot ovom više zapadnom, za koji se i zna da je bio pod političkom vlašću Franačke, ima sasvim, poklapa se sa slikom kakvu imamo, kažem, na prostoru drugih slovenskih oblasti i potvrđivo bi jedno ovako tumačenje, pa i ovih, kažem, izuzetih predmeta, koji nam, kažem još jednom, koji nam pokazuju da je stepen materijalne kulture na našim prostorima mnogo viši nego što smo do sad verovali. Također treba spomenuti i rudarstvo, dakle česti nalaze zgure, dakle koja predstavlja jedan nus produkt prerade metala, dakle da je rudarstvo i prerada metala ovdje kod nas bila aktivna u ranom srednjem veku. Mi naravno imamo metalne predmete, ali obično ne znamo da li su oni uvoz ili su proizvod lokalnih majstora i koje je poreklo te sirovine. Za ove konkretno predmete oružja znamo, ali za, na primjer, primere nakita ženskog, bronzanih ili srebrnih naušnica, to nemamo. Tako da, međutim, ono što je također važno, ove građevine nam sad pokazuju, treba reći da u slovenskom svetu nema sličnih primjera upravnog središta kao što je ova građevina u Brezi s kraja 8. veka. Dakle, građevina tog tipa nema tad, pošto u Velikoj Moravskoj se javljaju tek u razvijenom 9. veku. U susjednoj Hrvatskoj također su nađena upravna središta, međutim, također i njihov početak razvijanja i gradnje se vezuje tek za sredinu 9. veka i drugu polovinu 9. veka. Na teritoriji srpskih zemalja mi imamo još takvih primjera, to je na primjer gradina u Martinićima kod Spuža, odnosno Danilovgrada u današnjoj Crnoj Gori, također istražena jedno upravno središte, zidano, ali ono je datovano okvirno u 9. vek. Dakle, ovi primjeri građevinarstva uopšte bi bili također jedno svedočanstvo razvijenog kulturnog i razvoja na našim prostorima, ali ja bih završio sa jednim drugom vrstom zaključka, a to je da prosto ova, da kako kažemo, saznanja naša o postojanju hrišćanstva na teritoriji najranijih srpskih zemalja nam zapravo menjaju neku, i u tom smislu, značajno našu sliku o našoj najranijoj prošlosti. Kao što znate, mi smo učili, prosto i verovalo se zaista do skora da je hrišćanstvo, da su Srbi, da smo primili hrišćanstvo u vreme misije Ćirila i Metodija, 863. godine. Nedavno je pokazano da to svakako moralo biti u sredini 9. veka najkasnije, ali opet to su mala pomeranja. Međutim, upravo ove građevine, pa i ova krstionica, jasno pokazuju da hrišćanstvo postoji u srpskim zemljama znatno ranije nego što smo do sad mislili. Tu nije razlika samo u hronologiji, nego i u interpretaciji takvih otkrića. Dakle, s jedne strane smo mi do sad imali neku predstavu da su se takva, te ključni događaje istorijski, dakle, da je u Srbiji dešavali sa određenim zakašnjenjem ili kao neki odjek nečega što se u nekim drugim prostorima dešavalo ranije, kao da je u pitanju jedna periferija. Međutim, ovdje se pokazuje da u svakom smislu, evo koje sam sad naveo, da zapravo se, da je na neki način ovo bilo prostor, avangardni prostor za čitav slovenski svet. Dakle, da ti ključni kulturni, civilizacijski procesi, ako ih posmatramo i sagledavamo u kontekstu slovenskog sveta, su bili prvo primenjivani i događali su se kod nas, u našoj sredini. Na taj način mi možemo onda i drugačije posmatrati pa i politička zbivanja, dakle ono što eventualno najlakše pratimo u istoriji, ponašanje, delovanje srpskog vladara, srpskog dvora. Dakle, a to nam svakako daje jednu priliku da na drugačiji način sagledavamo našu ranosrednjevekovnu istoriju i ne samo to, nego da prosto ona dobije, mislim, i zasluženo mesto u našoj, i u javnosti, i u stručnoj, naravno da ima, ali u široj javnosti, da prosto budemo svesni naše istorije. Ona nam daje neke dosta ozbiljne poruke, osim ovih što sam već naveo, ona daje jedne banalne, dakle, da je srpska istorija izuzetno stara. Dakle, da je, sad kad govorimo, kad sagledavamo razne istorijske događaje ili pa čak iz našeg vremena i također, mi vidimo koliko nam takav jedan podatak daje drugačiju svest, drugačiji, jedan još veći stepen samopouzdanja sa kojim posmatramo sopstvenu istoriju, sopstvenu baštinu, što i jeste valjda smisao istraživanja njenog, a ne samo dokumentacije i pukog popisivanja zbivanja. Dakle, eto, kažem, i s tim u vezi meni je drago da su se i niz kolega, kažem, kao što ste vidjeli na nekim od ovih primjera, da su se nadovezali, da interesovanje se povećalo za ovu epohu, da kažemo, eto, lepa je ideja i da je Istorijski muzej Srbije odlučio da stalna postavka također u njoj bude jedno značajno mesto za ranu srednjevekovnu istoriju našu, a s druge strane, kažem, i značaj ovih naših prostora zapadno od Drine nam pokazuje koliko rana srednjevekovna istorija nam pokazuje koliko su oni važni, zapravo ključni za nas. Znači, oni su, možemo reći da su se ključni događaje iz naše istorije dešavali ovdje na ovim prostorima i tako nam malo osvetljavaju nešto što je bilo zapostavljeno i pokazuju koliko je to važno. Ja da kažem samo da je pojam Bosne najraniji njegov pomen je iz sredine 10. veka, dakle, iz ove rano srednjevekovne epohe, dakle, u okviru srpskih zemalja, dakle, on je nesumljiv u okviru srpskih zemalja. Sve to, ovi arheološki podaci nam samo nas utvrđuju takvim tumačenjima i, kažem, takvim pogledima na našu istoriju. Eto, toliko, hvala vam lepo na pažnji i strpljenju. I sad mislim da će biti pitanja. Da, ako imate pitanja, izvolite. Evo, ko može? Izvolite. Saša Zubović, pitanje za vas. Sad spominjamo se i profesora Jankovića. Da. Zašto smo mi generalno toliko kritični prema svojim istraživačima koji tvrde nešto? Evo, na kraju krajeva se dokazalo da je čovjek možda bio u pravu, nije možda bio u pravu, a takav je odnos bio prema njemu na njegovo je matičnoj naučnoj instituciji. Da kažem, progovaram, da li ste ga uopšte poznavali, da li ste imali priliku da srednje? Da. Jes, kako ne, ja sam i njegov student i bio sam čak i na tim njegovim baš ključnim iskopavanjima sam ja bio član ekipe i ovde na prostoru Republike Srpske bili smo početkom 90. godina i pa eto i tu okolini Drvara, mislim da selo Resanovci, Cimeše i tako, to su neke lokaliteti koje smo tada iskopavali. Tu je on i našao, to ugromili, mislim, konkretno ja sam baš našao taj bakarni novčić, sticajem okolnosti, na osnovu kog je on poslije izasnalo tu svoju teoriju srpskih gromila. Jedno tumačenje koje, tako kažem, zapravo ono naglašava tu ideju kontinuiteta. Mislim da je ona jako važna. Nažalost, mi nismo dovoljno istraživali da bi mogli da damo neke pouznanije odgovore na ta pitanja. Ipak, on je radio sa jednim velikim entuzijazmom. Međutim, to je bio previše mali uzorak da bi on imao ključne dokaze i on je morao da se oslanja na dosta na pretpostavke, na neku, neću da kažem intuiciju, jer to nije to, ali nego prosto vi vidite, on kad je, na primjer, kad mu vi date neki predmet, on pogleda i kaže to je taj vek, ne znam, ili To je to poreklo. E sad, da li je to tako ili nije? Ali vi odete, pa posle i vi vidite pešice, da tako kažem, ili konsultujete druge. I vidite da je on zaista imao tu jednu iskustvo terensko, da je imao tu jednu zaista znanje veliko, ali prosto, kažem, naučni metod je takav, ne znam sad, da pitali ste me zapravo dva pitanja, ne jedno. Zašto smo takvi prema Đorđu Jankoviću i zašto smo takvi prema našim istraživačima, generalno? Ja mogu kažem za Đorđa Jankovića konkretno da je on zapravo nije imao mogućnost da izvrši veći obim istraživanja, da bi mogao da dokaže. I onda je bio u okolnosti, eto kao za ovu krstionicu, ili da oćuti, da nikad ništa ne kaže, ili da kaže nešto što nema potpuno sigurnost, da bi mogao da ga u svakom momentu brani nekome ko ima ideju da ga po svaku cenu usporava. Tako da, eto, kažem, to su možda neke okolnosti, ali dobro, da, i dobro ste postavili pitanje, zašto smo takvi prema našim istraživačima, to je možda, ja bih postavio još šire. Zašto nemamo odnos prema, zar nije legitimno da postavljamo pitanja? Zar nije legitimno da postavljamo svako pitanje u nauci, pa i pitanje kontinuiteta, da ga postavljamo, ali ako se zadržimo u jednom naučnom kontekstu, to je onda još uvek nauka, to nije nešto što mi volimo da etiketiramo, da sad ne idemo u tom smeru. Mislim, ja nemam ništa protiv, mislim da ljudi pre svega treba da vole svoju istoriju i svako ko je pristojan i ima ljubav, vodi ga ljubav, da ima pravo, svako pravo da učestvuje u razmeni mišljenja. Međutim, kažem, nekad nam se izgubi nauka, ima sad taj neki strah da prosto ne budete etiketirani na taj način. A onda to malo vezuje ruke. Malo vezuje ruke, naučnicima nemaju slobodu, a nauka je pre svega istraživanje. Dakle, to je po meni glavna obeležje naučnika, da je on istraživač. Znači, da on treba da nam otkriva novo, on treba da preispituje ovo što sad znamo. Ali ako, eto, to je možda nešto što mislimo što nam nedostaje, pa zašto je to tako? Pa zato što se u široj javnosti možda afirmiše, mi imamo druge, opet da ne bi širio previše temu, ali imamo u drugim sredinama, vrlo blizu nas, da se te pseudonaučne teze podržavaju na mnogo snažniji način, uz pomoć državnih institucija, državnih medija, naučnih institucija čak. Niste se predstavili, digli ruku i ne može. Ne mogu da, izvinjam se. Moram da prvo završim ovo. Kažem, dakle, može, ali onda ajmo da imamo iste kriterije. Znači, onda reagujemo i tamo. I reagujemo i ovde. Tako, ali prosto imamo, mi smo malo, kažem, oprezniji. Ali je to prednost. Ja bih rekao da je prednost zato što može biti prednost, zato što su nam onda stavovi utemeljeniji, proverljiviji. Mi ih prvo proverimo međusobno tako u tim unutrašnjim polemikama, jer imate društvo u kojima vlada jednoumlje. I onda je to zapravo hendikep, jer vi verujete da ste sigurno u pravu i onda izađete u realni svet i doživite otrežnjenje. A mi u svakom, mislim, tom sučeljavanju mišljenja su naši argumenti superiorni. Superiorni su, jer su oni svesno zasnovani isključivo samo na tom jednom porivu istine. To je ono što je možda naša iluzija. Mi ne shvatamo da je nekad nauka u drugim sredinama svesno izmanipulisana u neke druge svrhe. Oni ga koriste, a mi imamo ideal neke potrage za istinom, pa postoji neka svetska naučna javnost koji svi smo mi jedna velika porodica koja pokušava da otkrije istinu ovog sveta i tako dalje. Pa, mislim, nije baš svugde i u svakom kutku ovog sveta tako, ali, kažem, iz druge strane nam to daje, naši argumenti su pouzdani, to je ono, i to nam daje generalno jednu sigurnost i vi možete braniti svoje argumente, dakle, jasno u tom nekom naučnom kontekstu. Eto, izvinim. Sad, kako će to, izvinim, hoćeš ti, Dejane, da... Ne, izvolite koji je. Da, izvinjam se. Izvolite. Kako je ispisanja stočarnih studija, ali kao osoba svesta svoje etničke pripadnosti, ali imajte na istoriji. Ja, kako da kažem, ja poprilično aktivno pratim ove najbolje istoričare, šarlatane i kurih Ibsenove. Samo sam vas htio pitati, kako vi komentarišete na ovo naglo bujanje i revitalizaciju ideja srpskih neoromantičarskih istoričara i vještanovo-romantičarskoga ekipa 19. vijeka, Srećković, Milojević i Tijek. Kako vi gledate na... Pa nema šta, kako gledam, mislim ja bi ne bi se uopšte upuštao, to je toliko rečeno i s jedne i s druge strane, šta je još ja, mislim, to je gubljenje vremena, ja bi samo, sve što bi rekao, ja bi samo ponovio nešto što je već rečeno ili s jedne strane ili s druge strane bezbroj puta, mislim, samo je razlika koliko glasno, manje glasno i više glasno, mislim, ne znam šta bi ja vam novo rekao, ja ne mogu ništa novo da vam kažem i onda ne bi mnogo trošio vreme na nešto, ja se i ne bavim, dakle, ovo je rani srednji vek, mislim, to nije nauka, to je nešto što je, treba, ja sam u jednom okviru, naučnom okviru, dakle, u jednom ambijentu gde vi svoje argumente izlažete kroz svoje radove stručne, kroz knjige, uz naučni aparat, to je neki način u kom ja funkcionišem. I s takvim sagovornicima zapravo ja moram da i treba da komuniciram. A sa drugima mogu ovako, ali ne mogu da, kako da kažem, ne mogu na način na koji oni insistiraju, a to je na način naučnih argumenta, da, ne, pobijanje i tako dalje. Jer oni prosto nisu ni izloženi na adekvatan način da bi moglo tako da se radi. A s druge strane, ja privatno svakom, mislim da je lepo da svako se interesuje za svoju istoriju, nije obavezno da ima identično mišljenje, nije obavezno. I lepo je to, ako je to, kaže, manifestacija ljubavi prema svom narodu, ja nemam ništa protiv, mislim, istoriji svog naroda. A to je prosto, morate imati određen stepen tolerancije, to je dobro, to je afirmativno za sredinu. Dakle, kažem, provera argumenata, motiviše vas da radite više, da neko vas isprovocira, ali to ipak mora biti u naučnom kontekstu. Ne može baš sve, svako, o svemu, svuda. Ne treba da se izmišljam, jer mi kao narod imamo toliko bogatu istoriju kao da nas ima 100 miliona nedeska. E, da, dobro, pa eto sad dolazimo na to polje da ponavljamo ono što je već opšte poznato. Dobro, hvala vam. Još, slobodno piti. Hvala. Hvala na predlaganju, ono, tako saznao sam nešto novo. Htio sam nešto da dopunim. Spomenuli ste da je Đorđe Janković ovdje kod Tovara 90. godine istraživao. Da. Moj otac njega snimao, ja tada TV snimate, da. I Đorđe moja, ovo je jedna anegdota, ovako rekao je da je našao tu dokaze, kako kažete, on je tako intuitivno procjenjivo o prisutu Srba još prije 4000 godina. Da. Pa jeste, da. U tom kraju. On je inače profesor bio na katedri za nacionalnu arheologiju i preminuo je pre nekoliko godina, eto, tako da kažemo. Još pitanja? To je ta ideja kontinuiteta što ste rekli. Pa jeste, eto kažem u nekim drugim sredinama, treba istraživati, ja bi samo se to nadovezao, treba više da radimo, da istražujemo i onda ćemo imati veću građu, a ovako samo ponavljamo nešto što je već poznato, to ne možemo da napredujemo mnogo. Možemo negde, ako je neka greška napravljena, ali ne možemo suštinski. Dakle, moje neki sugestija da treba više da radimo, da kopamo, proveravamo i naći ćemo nove argumente i onda ćemo moći da afirmišemo te nove ideje kao što su između ostalog i pitanje kontinuiteta, da, ne, u kolikoj meri. Mislim da zaslužuje to pitanje, ali prosto zaslužuje rad. Eto, to je...